Dobar dan svima, me je inspektor Nikola ovdje i danas u pregledu vam donosimo Audi A6 2.0 TDI u ultra izradu 140 kW, karavanska verzija. Od opreme možemo istaknuti prednja Big Sender svjetla, prednje parkirne senzore, aluminijski naplatke, sakriveno ispod branika. Vozilo je u poprilično dobrom stanju limarijski, uz čak oštećenja, rekli bismo. Što se tiče debirača, to su primjeri debirača. Te isto tako, vozilo je uvjereno dijagnostičkom uređajem i nisu primjećeni nikakvi problemi. Interijer je u poprilično dobrom stanju s obzirom na godine i kilometre, a možemo istaknuti prednja sjedala po desivanom mogući u visini, prednji te stražnji naslon za ruku, kožom presvučeni multifunkcionalni upravljač. Sad ćemo pogledati sa vozačeve strane. Naravno, automatska svjetla, tempomat, električno podesive retrovizore, multimedijsko sučelje, te automatsku dvozonsku klimu sa grijanjem sjedala prednjih. Vozilo je vrlo, vrlo uredno stanje. Sad ćemo ga upaliti. Nismo primijetili nikakve probleme prilikom rada vozila, niti u leru, niti tokom vožnje. Vrlo prostrano vozilo, komforno za ugodna obiteljska putovanja. Auto je danas dostupan na mi dočekujemo na probnoj vožnji, da vam ga pomije pokažem. Hvala vam i lijepi pozdrav.